Dobar dan, dragi učenici i drage učenice, i dobrodošli na još jedan online sat povijesti za učenike 8. razreda. Tema našeg današnjeg sata glasi Procesi dekolonizacije svijeta. Moje ime je Zrinka Racić i danas ću vam držati sat povijesti. I prije početka obrade nekoliko kratkih uputa za rad. Što nam je potrebno? Potrebno je kao i inače pribor za pisanje, bilježnica kako bi zapisali pitanja i odgovore, možete koristiti i udžbenik, te nešto od digitalnih uređaja, mobilni uređaj, računalo i tablet. Nakon današnjeg sata trebali bi moći objasniti što je to dekolonizacija, objasniti proces dekolonizacije koji je tekao nakon Drugog svjetskog rata, usporediti francuski i britanski odnos prema kolonijama, objasniti s kojim se problemima susreću zemlje trećega svijeta, objasniti ulogu i nastanak pokreta nesvrstanih, te objasniti pojam apartheid. Prije nego što započnemo s obradom novog gradiva, ponovit ćemo gradivo koje ste učili na prošlom online satu povijesti. Pitanja i odgovore možete zapisati u vašu bilježnicu ili možete usmeno ponoviti. Pitanja za ponavljanje su sljedeća. Što su to kolonije? Prisjeti se gradiva 7. razreda. Koja je država stvorila najveće kolonijalno carstvo, te koja je razlika između kolonija i dominiona? Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo započeti s obradom novog gradiva. Govorit ćemo o težnji kolonija za dekolonizacijom. Nakon velikih geografskih otkrića krajem 15. i početkom 16. stoljeća neke su europske države osvojile područja u Sjevernoj i Južnoj Americi, Africi, Aziji, a nešto kasnije i u Australiji. Zašto to rade? Zato što su iskorištavali njihova prirodna bogatstva, a u njima su pronašli izvor jeftine radne snage. Ali ujedno, osim jeftine radne snage, one su osvajale kolonije kako bi i osigurale tržište za svoje proizvode. Pod krajem 18. stoljeća započeo je proces oslobađanje od kolonijalne zavisnosti i započeo je proces ispočetka u Sjevernoj Americi. Proces oslobađanja od kolonijalne počinjenosti kolonija nazivamo dekolonizacija. Tu možemo navesti primjer, znači rat za neovisnost kada nastaje Sjedinjene Američke Države. A ovdje možete vidjeti i kopiju deklaracije. Kopija je nastala 1832. godine, a ako se sjećate, originalna deklaracija neovisnosti je iz 1776. godine. Tijekom 19. stoljeća proces dekolonizacije zahvatio je zemlje Latinske Amerike. One su se tada oslobodile španjolske i portugalske vlasti. U 19. stoljeću dolazi do dekolonizacije Afrike, ali jedina afrička država koja je u 19. stoljeću stekla, ali pritom i zadržala neovisnost, bila je Liberija 1847. godine. Proces dekolonizacije Afrike i Azije tekao je jako sporo. Tek nakon Prvog svjetskog rata na tim kontinentima su ojačali antikolonijalni pokreti. Tada najveća kolonijalna sila, ona država koja je imala najveći broj kolonija, bila je Velika Britanija. Sam proces dekolonizacije, kao što smo već rekli, teče sporo. Osoba koja se isticala u borbi za dekolonizaciju Indije bio je Mahatma Gandhi. On je započeo snažan nacionalni pokret protiv britanske vlasti, ali ne nasilnim metodama. Gandhi je bio protivnik nasilja i zagovarao je mirnu borbu, na koji način demonstracije protiv Britanaca i bojkot britanskih proizvoda. Također često je u svojoj borbi za samostalnost Indije primjenjivao i štrajk glađu. I sada jedan kratki zadatak. Zadatak je da pročitate tekst koji se nalazi na poveznici. Ili do teksta možete doći skeniranjem QR koda. Pročitate tekst te odgovorite na pitanja. Tko je bio Mahatma Gandhi? Za što se zalagao? K
kakvim se metodama služio za ostvarivanje svoga cilja, što misliš o nenasilnim oblicima otpora, može li takav način otpora biti uspješan, objasni. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te da ste saznali kojim se metodama služio Mahatma Gandhi kako bi izborio neovisnost za Indiju. Sada ćemo nešto reći o dekolonizaciji nakon Drugog svjetskog rata, odnosno za vrijeme Drugog svjetskog rata i neposredno nakon njega donesen je veliki broj dokumenata koji su ubrzali proces dekolonizacije. Tako su 1960. godine Ujedinjeni narodi donijeli deklaraciju o davanju neovisnosti kolonijalnim zemljama i narodima. Stav je Ujedinjenih naroda bio da svi narodi imaju pravo na samoodređenje. Korak dalje učinjen je i novom deklaracijom. 1963. godine donešena je deklaracija o ukidanju svih oblika rasne diskriminacije. Cijeli niz međunarodnih pravilnika s područja ljudskih prava najoštrije su osuđivali sve oblike neravnopravnosti pojedinaca i društvenih skupina. Nažalost, i pored svih dokumenata koji se donose, dekolonizacija je nailazila na snažne otpore kolonijalnih sila. Tako da je većina naroda koja se nalazila u kolonijalnoj počinjenosti slobodu morala postizati oružanom pobunom. Tek 1990. godine dolazi do završetka procesa dekolonizacije. Možete također promotriti povijesni zemljovid koji prikazuje proces dekolonizacije Afrike i ovdje možete vidjeti godine kada se pojedina država afričkog kontinenta oslobodila od kolonijalne počinjenosti. Jedan od najvažnijih dokumenata Ujedinjenih naroda je deklaracija o davanju neovisnosti kolonijalnim zemljama i narodima. Vaš zadatak je sljedeći, da na poveznici koja se nalazi u prezentaciji ili skeniranjem QR koda pročitate nekoliko točaka iz deklaracije te odgovorite na pitanja koju točku deklaracije smatraš najvažnijom i zašto, te objasni treću točku deklaracije. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, a sada ćemo nešto reći i usporediti dva pristupa dekolonizaciji. Usporedit ćemo dekolonizaciju koju provodi Velika Britanija i Francuska. Prije svega Velika Britanija se postupno povlačila sa svojih kolonijalnih posjeda. Ona je u biti vodila dosta mudru politiku. Od zemalja koje su nekad činile Britansko kolonijalno carstvo, ona je osnovala zajednicu naroda Commonwealth. To je bila zajednica neovisnih država koje su zadržale i prijateljske, kulturne i ekonomske veze s Velikom Britanijom. One su u svakom trenutku mogle napustiti zajednicu, a odluke koje se donose na njezinim zasjedanjima nisu tada bile obvezujuće za države članice. Za razliku od nje, Francuska se nije željela odreći svojih kolonijalnih posjeda, ona je pokušala zadržati koloniju s pomoć sile. Njezin državni vrh je smatrao da bi gubitak kolonija dodatno narušio snagu i ugled države. I upravo takav stav Francuske doveo do krvavih i teških sukoba sa njezinim kolonijama. Jedna od najtežih bitaka vodila se za osamoseljenje Alžira. Francuska je tek nakon osmogodišnjeg rata Alžiru priznala nezavisnost. Tako da je, znači, tek stekao nezavisnost 1962. godine. U periodu od 1960. do 1970. u Africi su 42 kolonije proglašene neovisnim državama. Pred vama se nalazi zadatak. Zadatak je da promotrite zemljovid koji se nalazi u prezentaciji i pokušate navesti zemlje koje su bile dio Commonwealtha. Objasnite što je Commonwealth. Objasnite razliku pristupu problemu na primjeru Francuske i Velike Britanije, koji se pristup prema tvom mišljenju pokazao boljim i zašto. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Dodatne informacije možete potražiti pretraživanjem interneta.
Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo nastaviti s obradom novog gradiva. Kakva je bila situacija nakon što se provodi dekolonizacija? Prije svega dekolonizirane zemlje su bile gospodarski zaostale i nerazvijene države. I upravo zbog toga često ih se naziva zemljama trećega svijeta. A one su bile stoljećima i desetljećima gospodarski iskorištavane. Zapadne države koristile su se njihovim rudnim bogatstvom i prodavale im gotove industrijske proizvode. One su samostalnost dočekale bez industrije, a njihov gospodarski razvitak zbog toga je bio vrlo težak. Morale su znači svoja prirodna bogatstva prodavati, što im je donosilo daleko manju zaradu nego što bi imale zaradu kada bi prodavale gotov proizvod. U dekoloniziranim zemljama su često izbijali lokalni ratovi zbog neriješenih granica, etničkih ili vjerskih sukoba. A mnogim zemljama je došlo i do rušenja vlada i do uspostava diktatura. Kakva je situacija u zemljama trećega svijeta? Prije svega to su siromašne, imale su visoku stopu nataliteta, znači rodnosti, ali isto tako i visoku stopu mortaliteta ili smrtnosti. U njima je često vladala glad i razne bolesti. Zbog nehigijenskih uvjeta života šire se epidemije zarazne bolesti, izbijaju brojni lokalni ratovi i krize, a gospodarstvo i komunikacije su izrazito nerazvijeni i neuređeni. Brojne udruge iz razvijenih zemalja nastoje pomoći slanjem medicinske pomoći i organiziranjem humanitarnih akcija. Pred vama se nalazi novi zadatak. Zadatak je da istražite kakva je danas situacija u zemljama trećega svijeta, s kojim se problemima susreću i zašto. U mnogim zemljama trećega svijeta djeca su prisiljena postati vojnici i sudjelovati u vojnim operacijama, posebice u afričkim zemljama. Što misliš o iskorištavanju djece u vojne svrhe? Na koji bi se način mogao riješiti takav problem? Razmisli. Koja bi organizacija mogla pomoći u ovom slučaju? Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te da ste uočili s kojim se problemima susreću takozvane zemlje trećega svijeta. Jedan od problema koji se javio u pojedinim afričkim državama bila je i rasistička politika koju je provodila bijela manjina nad većinskim crnačkom stanovništvom. Govorit ćemo o politici apartheida, odnosno politika rasnog podvajanja i ograničavanja prava crnaca. Tu politiku je provodila bijela manjina u Južnoafričkoj republici, nastojeći zadržati vlast, tako da je njome stanovništvo Južnoafričke republike podijeljeno na bijelce, crnce, indijce i obojene, s tim da su jedino bijelci imali puna politička prava. U vrijeme apartheida stvarane su područja koja nisu bila dostupna crncima, već samo bijelcima, te su odvojeni čak dijelovi autobusa, parkova, pa čak su postojale posebne klupe za bijelce i za obojene. Ovdje možete promotriti i fotografije i vidimo upravo rasnu politiku gdje su odvojeno sjedili crnci od bijelaca. Pred vama se nalazi još jedan zadatak. Zadatak je da pročitate tekst na poveznici ili do njega dođete skeniranjem QR koda, te odgovorite na pitanja što znači riječ apartheid, tko provodi takvu politiku, kakve su bile kazne za kršenje apartheida, koji je bio cilj takve politike, kakva je bila reakcija UN-a, te protumači natpise iz prezentacije, pokušaj prevesti i protumačiti. Ovo su inače natpisi koji su bili javno izloženi. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo nastaviti s obradom gradiva. U razdoblju nakon Drugog svjetskog rata, brojne se države nisu tada željele svrstavati u vojno-političke blokove i protivile su se politici hladnog rata. To se ponajprije naravno odnosilo na države Afrike i Azije, koje su se bile tek oslobodile od kolonijalne vlasti. One su nastojale osigurati ravnopravan međunarodni položaj i zalagale su se za suradnju svih država bez obzira na njihovo političko opredjeljenje.
te su države poticale stvaranje takozvanog pokreta nesvrstanih. Utemeljitelje pokreta nesvrstanih zemalja bili su Josip Broz Tito, indijski predsjednik vlade Jawaharlal Nehru, te egipatski predsjednik Gamal Abdel Nasser. Ovdje možete vidjeti svu trojicu na fotografiji. Oni su zagovarali miroljubiva načela i tražili su da se sporovi rješavaju mirnim putem i dogovorom. Poticali su i razoružanje i osuđivali blokovsku podjelu svijeta koja je tada bila. No, s druge strane, nije bila rijetka pojava da su se nesvrstane zemlje međusobno sukobile ili su neke ratovale jedne protiv drugih. Jedna od značajnih osoba u borbi za prava crnaca bio je i Nelson Mandela. Vaš zadatak je da pročitate dva teksta na poveznicama. Prvi tekst se nalazi na ovoj poveznici i prvom QR kodu. Drugi tekst je na poveznici sljedećoj ili do istog možete doći putem QR koda. Na fotografiji se nalazi Nelson Mandela. Vaš zadatak je da odgovorite na pitanja tko je bio Nelson Mandela, za što se zalagao, za što se borio, objasni njegov govor iz 1990. godine, o kojem idealu slobode govori te kakvu poruku šalje. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja te da ste puno toga naučili o Nelsonu Mandeli. 1994. godine Nelson Mandela je postao i prvi crnački predsjednik Južnoafričke republike. Ako ste pažljivo slušali ovaj sat, pred vama se nalazi jedna izlazna kartica. Trebali bi samostalno odgovoriti na pitanja s izlazne kartice u vašu bilježnicu. Pitanja na izlaznoj kartici su sljedeća. Promotri fotografiju koja se nalazi u prezentaciji, tko je prikazan na njoj, po čemu je važan i s koju ga državu vežemo. Sljedeće pitanje je promotri povijesni zemljovid, objasni što je to dekolonizacija, kako je tekao proces dekolonizacije, te kada se kolonije oslobađaju svojih kolonista. I sljedeći zadatak, što je prikazano na fotografiji, objasni. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. I jedna kratka domaća zadaća ukoliko ste uspješno odgovorili na pitanja izlazne kartice. Vaš zadatak je da riješite kviz, provjerite svoje znanje i zabavite se. Kviz se nalazi na poveznici ili do njega možete doći skeniranjem QR koda. A za one koji žele znati više, pročitajte tekst koji govori o procesu dekolonizacije na poveznici ili do njega možete doći skeniranjem koda, te izradite umnu mapu o tome što ste saznali. Umnu mapu možete koristiti putem izraditi putem digitalnog alata. Imate poveznicu za digitalni alat ili ga možete doći do tog digitalnog alata skeniranjem QR koda. Ovako izgleda izrađena umna mapa u ovom digitalnom alatu. Nadam se da ste mogli uspješno pratiti i ovaj online sat. Doviđenja do idućeg online sata povijesti.